našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braće i sestre, od početka korizme pripravljali smo se na lazan, pogrom i djelima ljubavi. Danas se skupljamo da čitamo crkvu započeto slavlje slavnog tajstva, to je muke i uskrsnuća Kristova. On je zato i ušao u svoj grad Jeruzalem, on je htio trpjeti i umrijeti, on je imao od mrtvih ustati. Izvršno nam je spomen toga ulaska živom djelom i pobožnošću. Slijedimo Gospodina na križnom putu, da imamo djela njegovu uskrsnuću. Pomolimo se. Svemogući Djece Bože, blagoslovi ove grančice, svečanim otporom i klicanjem pratimo danas Krista Kralja. Daj nam Tvoje ustići u nebeski grad Jeruzalem, gdje on živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Nakon što blagoslovim grančice će se dijeliti po crkvi gore na polu, a iza toga ćemo spremno krenuti u procesiji oko crkve. Odnože u suze Gospodu
Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Kad se približiše Jeruzalemu, Betfagi i Betani do Maštinske gore, Isus pošalje dva učenika i kaže im: hajdete u selo pred vama. Čim uđete, naći ćete privezano magare koje niko nije zajahao. Odriješite ga i vodite. Ako vam to reče što da radite, recite, Gospodinu treba, i odmah će ga ipak ovamo pustiti. Otiđoše i nađoše magare privezano s vrata vani na cesti i odriješiše ga. A neki od nazad im pitaše što radite, što riješite magare. Oni im odvrate, kako im reče Isus, i pustiše ih. I dovedu magare Isusu, prebace preko njega svoje haljine i on zajaha na njih. Mnogi prostriješe svoje haljine po putu, a drugi narezaše zelenih grana po poljima. I oni pred njima, a tako i oni za njih, klicahu: od sada blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Blagoslovljeno kraljevstvo Oca našega Davida koji dolazi. Od sada u vistinama. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. A sada, drage braće i sestre, nasjedimo narod što je Isus upisao i pođimo u miru. Lijepo molimo, otvorite vrata.
Svemogući vječni Bože, poslušan Tvoje volji naš je Spasitelj uzeo tijelo, ponizio sam sebe i podnio sramotu križu. Daj da slijedimo uzor njegova poniženja, s njime zajedno trpimo i postignemo slavu uskrsnuća. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Smrti na križu, zato da Bog preuzmisli i dao vam ime, ime nad svakim imenom. Slava Tebi, Hriste, kralju slave vječne. Evanđelje, muke i smrti Gospodina našega Isusa Hrista, Za 2 dana bijoše Paska i bespasnih vjekovi. Glavari svećenički pismoznanci tražili su kako da Isusa na prijevaru uhvate i ubiju, jer se govorilo i da nema blagdan, da ne nastane pogodna I kad je u Betaniji u kući Šimuna Gubavca bio za stolom, dođe neka žena s alabastrenom posudicom, prave skupocjene nardove pomasti. Razbi posudicu i poli ga po glavi, a neki negodovahu deće jedan drugom. Čemu to rasipanje pomasti? Mogla se pomast prodati za više od 300 denara i dati siromasima. I otresoću se na nju, a Isus reče: Pustite je, što joj dodijavate. Dobro djelo učini na meni. Ta siromaka svakda imate u zase, i kad god hoćete možete im dobro činiti, a mene nemate svakda. Učinila je što je mogla, unaprijed mi pomaza tijelo za uho. Zaista kažem vam, gdje se god bude propovjedalo evanđelje po sve svijetu, navješćivat će se i ovo što ona učini njoj na spomen. A Juda Iškarijotski, jedan od 12 ode glavarima svećeničkim, da im ga preda. Kad su oni to
tražio zgodu za kapeta. Prvoga dana beskvasnih hljebova, kad se žrtvovala Paska, upitaju učenici Isusa, Gdje možemo mali Pasku, da odemo i pripravimo? on pošalje dvojicu učenika i rekne im, idite u grad i namjerit ćete se na čovjeka koji nosi krčak vode. Pođite za njim, a gdje on uđe recite domaćinu, učitelj pita, gdje mi je svratište u kojem bi blagovao Pasku sa svojim učenicima? I on će vam pokazati na hatu veliko blagovalište, prosvetno i spremljeno. Ovdje nam pripravite. učenici odu, dođu u grad i nađu kako im on reče, te priprave Pasku. A uvečer dođe on 12-oricom i dobijaku za stolom, te blagovatu reče Isus. Zaista kažem vam, jedan će me od vas izdati, koji sa mnom vladuje. Ožalošćeni stanu govoriti jedan za drugi, a on im reče, jedan od 12 koji umače sa mnom u zdjelu. Sin čovječi istina odlazi, kako je o njemu pisano, ali ja o čovjeku ono koji ga predaje. Tome bi čovjeku bolje bilo da se mi rodio i dok su blagovali, on uze izreče blagoslov pa razlomi, dade im i reče, uzmite, ovo je tijelo moje. i uze čašu, zahvali i dade im, i svi su iz nje pili, a
Napisano je, udarit ću pastira i ovce će se razbjeći. Ali kad uskrsne, ići ću pred vama u Galileju. Na to će mu Petar, ako se isvi sablažne ja neću. a Isus mu reče, Zaista kažem ti, baš ti danas ove noći, prije nego se pjeta od dva put oglasi, 3 put ćeš me zatajiti. ali on je upornije uvjeravao. Bude li trebalo i umrijeti s tobom, neću te zatajiti. A tako su i svi govorili i dođu predio imenom Getsemani. I kaže Isus učenicima svojim, Sjedite ovdje, dok se ne pomoli. i povede sa sobom Petra, Jakova i Ivana. Skopade ga uzglasite skoba, pa im reče, Duša mi je na smrt žalosna, ostanite ovdje i bdijte. ode malo dalje i rušeći se na zemlju, molio je da kako je moguće mimo iđe ovaj čas. Govoraše, Aba, Oče, tebi je sve moguće, otkloni čašu ovu od mene, ali ne što ja hoću, nego što hoćeš ti. i dođe, nađe i pozaspale, pa reče Petru, Šimone, spavaš, 1 sat nisi mogao probdjeti. Bdijte i molite, da ne padnete u napast. Duh je istina voljan, no tijelo je slabo.
Juda, jedan od 12-torice, istim svjetima, plaćenima i toljagama, poslana od glavara svećeničkih, pismo znanaca i starješina, a izdajica im njegov dade znak. Koga poljubi daje, uhvatite ga i oprezno odvedite. I kako dođe, odmah pristupit njemu i reče: Učitelju, pa ga poljubi. Oni dignu ruke i uhvate ga, a jedan od nazočnih trglumač udari slugu velikog svećenika i osjeće mu uho. Isus im prozbori: Ona razbojnika iziđoste s mačevima i toljagama, da me uhvatite. Danovice bijah vam u hramu i naučavak i ne uhvatiste me, no neka se ispune pisma. I svi ga ostave i pobjegnu. A jedan je mladić išao za njim, ogrnut samo plahtom, i njega htjedoše uhvatiti, no on ostavi plahtu i go pobježe. Zatim odvedoše sa velikom svećeniku. Iskupe se svi glavari svećenički, starješine i pismozdanci. Petar je izdaleka išao za njim, do ugor velikoga svećenika, tu je sjedio sa stražarima i grijao se uz vatru. A glavari svećenički cijelo vijeće, da bi mogli pogubiti Isusa, tražili su protiv njega kako svjedočanstvo, ali nikako da ga nađu. Mnogi su do duše razno svjedočili protiv njega, ali im se svjedočanstva ne slagahu. Ustali su neki i lažno svjedočili protiv njega. Nisam da ću mi govoriti, ja ću razvaliti ovaj rukotvoreni hram i za 3 dana sagraditi drugi, svjedočanstvo ne bijaše složno. Ustanatoh veliki svećenik na sredinu i upita Isusa: a ništa ne odgovaraš, gotovi svjedoče protiv tebe. A on je šutio i ništa mu nije odgovorio. Veliki ga svećenik ponovno upita: Ili si Krist, sin blagoslovljenoga? A Isus mu reče: Ja
Jeste iz desna sile i dolazi s oblacima Na to veliki svećenik razlije kaljide i reče: Što nam još trebaju svjedoci, čuli ste što vam se čini. Oni svi presudiše, da smrt zaslužuje. I neći stanu pljuvati po njemu, zastirati mu lice i udarati ga govoreći: I sluge ga stadoše pljuskati. I dok je bio Petar dolje u dvoru, dođe jedna sluškinja velikog svećenika, ugledaši Petra gdje se grije, upre u pogled i reče: Niti znam, niti razumijem što govoriš. I iziđe van u prijeporje, a pjetao se oglasi. Sluškinja ga ugleda i počeo pred nazočnima govoriti: on opet njekaše. Doma opet stanu govoriti Petru: on se tada stane preklinjati i kleti. Čovjeka o tom govorite ne znam. I odmah se po drugi put oglasi pjetao. I spomenu se Petra one besede, kako mu ono Isus reče, prije nego se pjetao glatus oglasi: 3 put ćeš me zatajiti. I bliznu u plač. Odmah iđu glagolari svećenički, zajedno sa starješinama i pismozdancima, cijelo vijeće. Upriličili su vijećane pa svezali Isusa, odveli predali Pilatu i upita ga Pilat: Ili si kralj židovski? on mu odgovori: i glagolari ga sve
A Isus ništa više ne odgovori, te se Pilat čudio. Obada budim pustio uznika, koga bi zaiskali. A zajedno s pobunjenicima, koji u pobuni počiniše umorstva, bijaše u okove bačen čovjek, zvani Baraba. I uzimlje svjetina, te počeo Pilata iskati, ono što im običavaše činiti. A on im odgovori, hoćete li da pusti židovskoga kralja? Znao je doista da ga glavari svećenički bijahu predali iz zavisti. A glavari svećenički odjare svjetinu, da traži neka im radije pusti Barabu. Pilat ih opet upita, Odakle da učini s ovim, kojega zovete kraljem židovskim? a oni opet povikaše, reče im Pilat, Zašto je zlo učinio? povikaše još jače, oteći ugoditi svjetini, Pilat im pusti Barabu, a Isusa izbičeva preda da se razapne. Vojnici ga odvedu u unutrašnjost dvora, to jest u pretoriji, pa sazovu cijelu četu i zaogrenu ga grimizom. Spletu trgovjena i stavenu na glavu, te ga stanu pozdravljati. I udarahu ga treskom po glavi, ljubahu po njemu i klanjahu mu se prigivajući koljena. A pošto ga izrugaše, slukoše mu krimiz i obukoše mu njegove haline. Izvedu ga da ga razapnu. I prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese kriv. I dovuku ga na mjesto Golgota, to znači lubanjsko mjesto. I nuđaku piti namirisana vina, ali on ne uze. Kad ga razapeše, razdjeliše među se haline njegove, baciše za njih kocku, što će pouzeti. A bijaše treća ura kad ga razapeše, bijaše napisan napis o njegovoj krivici, kralj
kralj židovski. A zajedno s njim razapnuga razbojnika, jednoga njemu izdesna, drugoga slijeva. Prosadnici su ga povređivali mašući glavama. Slično i glavari svećenički s pismoznancima, rugajući se govorahu jednim drugima. Koji bijahu s njim raspeti, a šesto ljudi namrasla po svoj zemlji, sve do ure devete. O deveto ljudi povića, Isus iza glasa. Pustite da vidimo, hoće li doći Ilija da ga skine. A Isus zavati jakim glasom i izdahnu. Vidje da tako izdahnu, reče. Zaista, ovaj čovjek bijaše sin Božji. Izdaleka promašahu i neke žene, među njima Marija Magdalena i Marija majka Jakova mlađega i Josipa
bijaše u Galileji i posluživale mu i mnoge druge, koje uđoše s njim u Jeruzalem. A uveče, budući da je bila priprava, to je predvečerje subote, dođe Josip iz Arimateje, ugledan liječnik, koji također iščekivaše kraljevstvo Božje, odvaži se, uđe k Pilatu i zaiska Isusovo tijelo. Pilat se začudi da je već umro, pa došla satnika i upita ga, je li odavno umro. Kad sazna od satnika, darova Josipovo tijelo. Josip kupi platno, ide tijelo iza njega u platno, te položi u grob, koji bijaše izduben iz stijene. I dokotrlja kamen na grobna vrata. A Marija Magdalena i Marija Josipova pomažahu kamo ga polažu. Riječ je Gospodnja. Nakon muke pokušajmo malo razmišljati, postaviti si samo jedno pitanje. Da smo bili tamo, prisutni kada je Isus nosio svoj križ, da smo pratili Isusa u svim točkama njegove muke, kako bismo se mi vladali? Pokušajmo nekako sebe i razdijeliti. Kako bismo se vladali da nismo o Isusu ništa znali? Jedan čovjek iz Galileje, iz Nazareta, osuđen je da je buntovnik, da nešto radi protiv vlasti i treba ga likvidirati. Vlast se mora braniti, vlast se mora sačuvati. A jer je to vlast tuđinska, njima je sasva svejedno, hoće li on poginuti, hoće li s njime poginuti još 10 ili 100 drugih, to nisu Rimljani, svejedno im. Kako će to biti? Hoće li biti strašno i jezivo gledati to? I to im je svejedno. On je Rimljanin, prema tome sve je dozvoljeno. I promatramo taj užas kod bičevanja. Vojnici se iživljavaju, soldateska, a znamo taj pojam i šta ona radi. Nažalost, uspomene su još svježe. Zamislite da je bilo bolje Isusu. Mjesto dozvoljenih 49 udaraca, udarali su ga do besvijesti. Znali su on mora umrijeti, svejedno je 10-20 udaraca više ili manje, ništa ne znači. Ulazimo u 7, sada Isus otkupio čovjeka Gospodine, daj da se okrenu Isusu svi kršćani, odriteli, pripravnici za krštenje i svi ljudi. Tada je Isus istaknuo
Primi, Gospodine, naše molitve i daj da sudjelujući u Isusovoj muci, sudjelujemo i u njegovoj slavi nakon uskrsnuća, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molite, braće i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Gospodine, smiluj nam se po muci svoga Sina, djelima tome zaslužujemo, ali se uzdamo u Tvoje milosrđe i jedinstvenu žrtvu Isusa Hrista, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. U istinu, sveci Gospodine,